Dobrodošli natrag na Get By putovanja. Danas vas vodimo u srce Rima, mjesto gdje se nalazi spomenik koji nadilazi vrijeme, Rimski Koloseum. Zaronite s nama u povijest dok vas vodimo u obilazak ovog veličanstvenog antičkog rimskog amfiteatra. Rimski Koloseum nalazi se istočno od Rimskog foruma, oko 20 minuta hoda od Fontane di Trevi. Tu je već gotovo 2 tisućljeća. Mnogo se atrakcije u Rimu nalazi upravo u središtu grada. A ako vas zanima koje su to, pogledajte naš video 3 dana u Rimu, gdje možete pronaći još atrakcija i naših savjeta što posjetiti. No da se vratimo na Koloseum. Prvo što ćete primijetiti kada mu se približite su dugi redovi znatiželjnih posjetitelja. Jedan profesionalni savjet. Kupite ulaznice unaprijed online kako biste zaobišli duge redove i brzo prošli kroz sigurnosne provjere. Imajte na umu, ako ne kupite ulaznicu unaprijed, postoji mogućnost da će sve ulaznice biti rasprodane na dan kada ste planirali obilazak. Velik je izbor ulaznica koje uključuju obilaske s vodičem, ali i onih koje ih ne uključuju. Iako se radi o skupljoj varijanti, preporučamo da se ipak odlučite za obilazak s vodičem, kao što smo i mi to učinili. Cijene se trenutno kreću od 40 do 50 eura. Ne samo da vam daju pristup Koloseumu, već ćete moći posjetiti i arenu, Rimski forum i Palatin. Odlučite li se za obilazak s vodičem, izvući ćete maksimum iz svog posjeta, jer ćete istražiti povijest građevine, arhitekturu i doznati poneke zabavne činjenice. Također, imat ćete pristup najzanimljivijim dijelovima građevine koji nisu dostupni posjetiteljima sa standardnim ulaznicama. Kada uđete, pripremite se za sigurnosne provjere u 3 koraka. Mi smo posjetili Koloseum u studenom, kada je gužva bila znatno manja nego li bude ljeti. Zapamtite, određeni predmeti poput staklenih boca, ruksaka i selfie štapova nisu dopušteni unutar Koloseuma. Svakako, nakon što prođete osiguranje, naći ćete se ispred Koloseuma. Izgrađen za vrijeme cara Vespazijana, te prvotno poznat kao Flavijev amfiteatar, ovaj monumentalni spomenik bio je dar Rimljanima. Koloseum je bio pozornica za spektakularne događaje, od gladijatorskih borbi do borbi divljih životinja, pa čak i lažnih pomorskih bitaka. Bitno je naglasiti kako je Koloseum imao više od 50.000 sjedala, dok je svakom gledatelju bilo pridodano sjedalo ovisno o društvenom statusu. Rimljani su trebali imati fizičke ulaznice kako bi gledali igre, bez obzira što je ulazak bio besplatan. Ulaznice su bile usklađene s brojem ulaza, tako da je 50.000 ljudi moglo ući koristeći svoje ulaznice te se smjestiti u manje od 15 minuta. Zanimljiva činjenica je da su senatori imali posebna sjedala u auditoriju s njihovim punim imenima urezanim u sjedala, što možete vidjeti i danas. Kao što je već spomenuto, unutar Koloseuma su se odvijali razni spektakli. Tijekom lažnih pomorskih bitaka, arena je čak bila poplavljena vodom. Krajem 6. stoljeća, Koloseum više nije bio korišten kao amfiteatar za zabavu građana Rima. Umjesto toga, kapela je bila postavljena pored građevine, a tlo arene je korišteno kao groblje. Unatoč svojim danima slave, zapuštanje je uzelo svoj danak. Jednom prepun života počeo je propadati i služiti kao kamenolom za različite građevinske projekte. Mramor iz Koloseuma se čak koristio kao materijal za izgradnju katedrale Svetog Petra i Lateranske katedrale. Stoljećima nakon propadanja, Papa Benedikt XIV odlučio je zaštititi Koloseum, navodeći da su neki kršćanski mučenici izgubili živote u areni, iako nema povijesnih dokaza koji podržavaju ovu izjavu. Napori obnove u 1990-ima oživjeli su njegov sjaj, čuvajući komadić drevne povijesti za generacije što slijede. Danas, preko 4 milijuna ljudi posjeti Koloseum svake godine. Koloseum je najposjećenija atrakcija u Italiji i jedna od najpoznatijih građevina na svijetu. Stoga, ako ste u Rimu, obavezno posjetite ovaj izvanredan dio povijesti. Hvala vam što ste nam se pridružili u šetnji kroz povijest. Do sljedećeg puta nastavite istraživati i pišite nam svoje dojmove u komentarima.